donosimo nevjerojatno svjedočanstvo o kršćaninu koji je prešao na islam, ali onda je sanjao Isusa. Mike Westerfeld bio je u kriznom stanju, odgojen kao religiozni kršćanin. Mike je bio uključen u svoju crkvu i čak je povremeno propovijedao, ali kad nije imao odgovore za muslimanske zatvorenike koji su mu davali islamsku literaturu u zatvoru na Floridi, učinio je nezamislivo. Prešao je na islam. Mike jednostavno nije bio siguran oko svetog trojstva ili kako ga obraniti, a muslimanski zatvorenici koje je posjećivao svaki dan osjetili su tu njegovu slabost. Mike je ispričao svoju priču snažnom video za I found the truth, našao sam istinu. Na kraju sam napustio kršćanstvo i prihvatio islam. Bio sam musliman 12 godina, neko vrijeme sam pohađao islamsko sveučilište u nadi da ću postati muslimanski imam ili učenjak. Nakon otprilike 7 godina vjernosti muslimanima, počeo sam preispitivati Isusu ulogu nakon što sam naučio više o islamu, njegove obmani i lažima. Počeo sam pregledavati sve stare knjige o kršćanskoj apologetici s biblijskog koleđa koji sam pohađao. Počeo sam čitati Bibliju. Počeo sam pregledavati literaturu Lea Strobela u poznatom slučaju Krist. Na kraju sam upoznao Abdu Muraja koji je bio bivši musliman, a koji je postao kršćanski apologet. Bio je to prvi bivši musliman kojeg sam upoznao i s kojim sam mogao podijeliti svoje misli i sumnje. Otvoreno je razgovarao sa mnom. 2012. imao sam san o Isusu. U tom snu sam bio prekriven Isusom krvlju. Nisam mogao shvatiti zašto sam sanjao taj san. San je bio nevjerojatan i nije mi izlazio iz misli. Isusova krv je ispunila scenu u mom snu. Pokušao sam od nje pobjeći, ali me potpuno prekrila. Sjećao sam mir i ljubav, a Isusove tamno smeđe oči probole su mi dušu. Nazvao sam Abdu Muraja i ispričao mu svoj san, a on je bio šokiran. One noći kad sam usanjao san, on i Josh McDowell molile su se da mi se Isus pojavi u snu i pokaže mi se. Nebeski Bog je milostivo čuo njihovu molitvu i poslao san koji me uvjerio da je njegova krv više nego dovoljna da mi oprosti sve moje grijehe. Aleluja. Tad sam u svom srcu znao Isus je sin Boži. Napuštanje islama nije bilo lako, ali konačno sam u potpunosti sve predao Isusu i u siječnju 2013. ponovno sam rođen. Bilo je veličanstveno. Isus nikada nije odustao od mene. Danas sam blagoslovljen. Završio sam magisterij kršćanskih studija. Kakva je privilegija služiti Isusu Kristu. Volim dijeliti evanđelje, osobito s muslimanima kojima je očajnički potreban oprost, koji samo Kristov križ može donijeti. Ako imate nekog u svojoj obitelji ili prijatelja koji je napustio vjeru i prešao na islam, nemojte odustati od njih. Nastavite se moliti. Nastavite ih voljeti. Recite svojim prijateljima da mole za njih. Juriš na vrata neba zajedno. To je ono što je moj otac i moji prijatelji učinili. I Bog je oslušao njihove molitve. Nemojte odustati jer ovo je pitanje života i smrti. Neka vam ovo snažno svjedočanstvo bude na duhovnu izgradnju. A ako te duh potakne, podijeli video sa drugima. Boži blagoslov i hvala na gledanju.